Dobar dan i dobro mi došli u emisiju Željko Marušić i gosti. Svaki put nastavim imati nešto novo. Naravno, uz goste koji su uvijek novi i zanimljivi, ovaj puta ćemo imati i tumača za osobe koje slabije čuju ili su gluhe. Pa pogledajmo kako to izgleda. Postoje ljudi koji nas oduševe na prvu. Tako je bilo i s fra Robertom Čibarićem, gvardijanom, čuvarom svetišta Majke Milosrđa i župnikom župe Uznesenja Blažene Djevice Marije u Kloštar Ivaniću. A kako još priča o vjeri, hodočašćima, vjernicima, uživat ćete, vjerujem. Još jednom, dobrodošli u emisiju Željko Marušić i gosti. I naravno, počinjem opet sa zanimljivim gostom. Fra Robert Čibarić. Dolazi nam iz Kloštra Ivanića, mjesta poznatog po prvoj geodetskoj točki u Hrvatskoj, ali i zbog još nečega. Tamo se nalazi i svetište Majke Milosrđa. Nalaze se dvije zanimljive crkve. Nalazi se puno toga, no najbolje njemu prepustiti da nam ispriča o ovom lijepom mjestu i o svetištu. Dobar dan i dobro mi došli u emisiju. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala što ste me pozvali. Sretan sam što sam vas upoznao prilikom posjete Kloštru i imali smo kratki, ali zanimljiv razgovor. Je, danas bih ga htio imati malo u proširenom izdanju. Može. Recite mi, Franjevac ste. Franjevci su bili davno, pa su otišli, pa su se vratili. Tako je, tako. Koja je vaša uloga u svemu tome? Pa evo, dakle, općenito kao Franjevci, pa čuvali smo one duhovne baštine koje već dugo godina, dakle, kao kršćani imamo. To su te vrijednosti koje nas određuju po gospodinu Isusu, naravno. Ali evo, mi kao Franjevci smo na osobit način, ljubimo crkvu i želimo da crkva u prvom redu, ona duhovna, živi i opstoji, jer smo i sami doživjeli ljepotu i bogatstvo biti član katoličke crkve, dakle biti kršćanske crkve, dakle, tako da. Postoji svetište Majke Milosrđa, postoji jedna krasna knjiga o čudesima. Je. Pa nam ispričajte malo o svetištu, to je sada hodočašnički i centar, ali malo poznat u Hrvatskoj još uvijek. Je. Evo, to nisam ja znao dok nisam došao na službu u Kloštar Ivanić, da je to u stvari starije marijansko svetište nego li Marija Bistrica, nego li Aljmaš, nego li Ilača, dakle, najstarije u sjevernoj Hrvatskoj. Dakle, prvi spomen opće Ivanića je 1093. godina. Nakon toga, u 13. stoljeću, se izgrađuje ta crkva Svetoga Ivana Krstitelja, po čemu i dobija Ivanić, naziv Ivanić. A nakon toga se kroz vrijeme, dakle, 1500. godine došli Franjevci, oni su to tamo uspostavili, održavali, kasnije se, dakle, ta crkva Velike Gospe, koja se slavi na 15.8. se sagradila druga crkva. I onda, evo, kroz to vrijeme su se neka čudesa događala koja su, evo, jednostavno Božji zahvat i nekada su ona i potrebna, iako ja osobito nisam, da tako kažem, ljubitelj čudesa ili vjere koja se temelje na čudesima, nego više volim vjeru koja je nekako utemeljena zdravim razumom, a oplemenjena vjerom, dakle, razum oplemenjen vjerom. Ali evo, nekada i čudesa su nekome potrebna da se nekako privuče ili dođu do Boga. A upravo, dakle, prije 9 godina je naše svetište postalo baš biskupijsko svetište. Biskup Vlado Košić ga je 2012. godine na Veliku Gospu proglasio biskupijskim svetištem, a da bi netko svetište bilo proglašeno svetištem, dakle, mora imati tradiciju štovanja Blažene Djevice Marije, mora imati trajni i zdravi nauk katoličke crkve i moraju biti nekakva čudesa koja se dogodila u tom svetištu da bi po tome moglo biti svetište i posebno i proglašeno. Ta svetišta su, ispričavam se, ta čudesa su bila prije 2 stoljeća po prilici najvažnija. Tako da, od 18. stoljeća se počeli to bilježiti i sama autorna slika napravljena na temelju čudesa koje je jedna bogata žena doživjela i u znak zahvalnosti dala naslikati tu sliku Gospinu za glavni oltar. A imamo tu knjižicu, smo izdali, dakle, čudesa, 57 čudesa koja su potvrđene, uslišana i zanimljiva su, tako da jednostavno, dakle, taj izvještaj tih čudesa i svjedočanstva smo sačuvali i napravili jednu malu knjižicu
i napravili jednu vrstu molitvenika koji bi čovjek evo mogao, dakle izabrali smo 9 čudesa koja bi se mogla evo recimo kao nekakva molitva ili nekakvi zazivi dati onima koji evo ne znaju kako bi molili, pa neka predložak da se to pomalo možda evo nauči. Da im olakša učinito život, tako, ono, tako. I na duševnoj strani, tako, u krajnjem slučaju, ne, a ne samo na tjelesnoj. No, vi ste hodočasničko, odnosno vi ste u hodočasničkom središtu, puno ih je u svijetu, najviše ih je koliko znam u Europi. E sada me zanima, upravo kada govorimo o Majki Božje, ljudi odu u jedno svetište, nisu ozdravili. Onda odu u drugo svetište, nisu ozdravili. Pa idu u treće svetište, pa nisu ozdravili. A koliko je meni poznato, sve to ista Majka Božja. Naravno, dakle, samo se naziva drugim imenom jer je u jednom određenom podneblju se dogodilo nekako ili ukazanje ili nekako oblik štovanja Blažene Djevice Marije. Ali evo, dakle, danas su najaktualnija svetišta koja su evo, najpoznatija, su evo, Međugorje koje je još aktualno, još nije službeno priznato. Službeno priznato kao ali su ga vjernici priznali. Ali su ga vjernici tako doživjeli, priznali. To, mi ga inače svećenici znamo komentirati, obično kažu imali tamo u Međugorju nešto, nemali. Ja kažem u principu o Međugorju ne bi trebao previše govoriti netko od svećenika ili ljudi koji nisu tamo nikad ispovjedali. Jer mi koji smo tamo ispovjedali znamo da one ispovjedi u Međugorju, dakle, nisu obične ispovjedi. Mi ispovjedamo i po drugim crkvama i svetištima, ali tamo se ljudi na poseban način drugačije ispovjedaju. Dakle, doslovno čovjek koji dođe pa se rasipe u totalitetu. Dakle, tu se otvara sve zvuče koje nema zadrški, pa će onda reći ću ovo jer ovo mislim da nije u redu, ali ovo što crkva smatra da je grijeh neću reći jer to je zastarjelo i to uopće neću ni reći da je grijeh jer mislim da nije grijeh. Dakle, tamo imate najjasnije, najčistije, najponiznije, najhrabrije ispovjedi koje sam ja u životu čuo. Čovjek doslovno živi strahopoštovanje pred tom ljudskom dušom koja ti se doslovno otvori, evo, nevjerojatne stvari. Tako da kažem, ona je u svijetu, zato se naziva ispovjedanicom svijeta. Tamo ko ode ne može biti ostati ravnodušan. Dakle, nije poanta ni da li je tamo Gospa se ukazala. Što se mene tiče, ne mora se nikad priznati Međugorje da je nešto autentično. Meni je važno da tamo kad čovjek dođe, ne može ostati ravno. Taj osjećaj, ta energija osjećaj, koja se tamo osjeti. Osjećaj dakle, nekako, dakle, mira koji je iznad svega. Znači, mir koji, kako kaže Sveti Pavao, koji nadilazi svaki ljudski razum, svaku tešku životnu situaciju, koji se ne može kupiti, ne može se dobiti preko veze, ne stiče se nekakvom intelektualnom izobrazbom, nego jednostavno u poniznosti i sa puno istinoljubivosti i poučljivosti ćeš taj mir primiti. A onda ga moraš znati cijeniti i čuvati da ga ne bi olako izgubio zbog nekakvih stvari koje su nebitne u životu. Koliko ste svetišta uspjeli obići kod hodočasničkih? Pa prije nego sam bio svećenik sam obišao neka sam kao svećenik jer ja sam sa 28 godina tek odlučio biti svećenik, a sa 36 godina sam tek zaređen za svećenika, tako da sam nekakav život i prije imao, radio i tako da u tom periodu sam stvarno dakle, bio dosta i u Lurdu sam bio. Pa to mi je recimo jedno lijepo mjesto. Bio sam dosta i naših svetišta koje su po cijeloj Hrvatskoj. Ilača, Aljmaš, dakle Bistrica, naravno, Gospa Sinjska i tako. Dakle, ta svetišta koja su evo, recimo dostupnija. Nisam negdje baš previše išao još dalje. Pitat ću vas još neke zgodne stvari. Može. Krenuli ste u svećenstvo s 28 godina. Tako je. Što čovjeka ponuka? Sjećam se pokojnog oca koji isto htio u svećenike jer je bio siromašan. U to vrijeme puno siromašnih išlo u svećenike da bi se nahranili. Moje kumče je bio mali fakin i jednog dana, s 30 i nešto godina, jednostavno odlučio postati svećenik i otišao u jedan vrlo siromašan njemački red. Što je vas ponukalo da krenete tim putem? Je, takozvana ta socijalna zvanja, dakle, i ona su legitimna. Neka čovjek se možda jednom nečistom ili neispravnom nakonom može i ući biti svećenik, ali ćeš nužno morati se pročistiti to. I u brak se ulazi s jednom zaljubljenošću, ali ćeš morati prijeći u ljubav. A to zahtjeva nekakav rad na sebi i nekakvu borbu, nekakvo sazrijevanje. Tako da, ja sam sam u tom nekakvom želji dakle, biti svećenik. Ja nisam htio u prvom redu biti Franjevac, nego sam htio biti svećenik. Ali onda sam u kontaktu bio najčešće sa Franjevcima, pa sam onda ono logično mi bilo da preko možda to dođe. Zato što su Franjevci narodski. Pa moguće, ali sam imao prijatelje koji su... Vi ste društveni osoba da, i naravno, mislim naravno, nekako mi logično da ste Franjevac. Ne mogu vas zamisliti koji su Isusovca. Pa ja ne mogu sebe zamisliti tako možda. Evo. Dobro, recimo.
nema veze. Da. I onda? Dakle, tako, čovjek slijed života, nekakve stvari se poklapaju, izgleda nam da je to nešto loše, da se događa nekakav kaos, ali u tom trenutku čovjek shvati da mu u životu treba netko tko se zove Bog, da ono dobro koje želi ostvariti u životu, da mu treba neko pomoći da to dobro ostvari na dobar način. Jer svi mi ljudi hoćemo dobro, niko ne želi zlo ni nesreću, ali ne znamo to dobro ostvariti na dobar način i onda imamo kontraučinke. Imamo nemir, imamo svađe, imamo podjele, ljutnje. Čak i oni ljudi koji su, možda su nam najdrži, njih možda najviše povrijedimo jer nas oni mogu najteže povrijediti. Jer što me čovjek manje nekoga zna, on me manje može povrijediti. Točno. Onaj koji mi je bliži, on me može više raniti. Iako ne želimo jedni druge ranjavati, zato što ne znamo kako se ljubav u stvari ostvaruje, onda to radimo na krivi način, onda imamo kontraučinke. Ja kažem, ne možeš očekivati dakle, da u životu, ako želiš ljubav, a svi mi želimo ljubav, dakle niko ni u brak se ulazi iz ljubavi i svećenik se postaje iz ljubavi. Bez ljubavi smisao života nema. Za ljubav si spreman živjeti i umrijeti, dakle za ljubav pravu. Tako da, a mi radimo jednu veliku grešku i pokušavamo, ili bilo svećenik, bilo ulazak u brak, hoćemo zajednicu ljubavi ili hoćemo ljubav u svome životu bez koje nema ništa, a ne dopuštamo da autor ljubavi, a to je Bog, gospodin Isus, da uđe u naš život. I onda ga stavljamo na distancu. I onda povremeno hoćemo imati s njim posla i nećemo. Dakle, ne može čovjek imati ljubavi ako najprije ne primi ljubav. Mi smo po naravi svi egoisti i to na kvadrat, možda i najjači. Ali onaj u mjeri u kojoj primim ljubav, a mogu primiti ljubav samo od Boga, jer čovjek po sebi nema ljubavi. On može eventualno primiti, tek kad primiš ljubav, onda je možeš nekome i posredovati. Dakle, ja nisam darivatelj ljubavi, ja sam samo primatelj i eventualno posrednik ako sam primio. Suvremeni ste u svom načinu gledanja na život. Kako gledate na ateiste, na čiste ateiste? Znači, sasvim normalno kao što gledam i na vjernike, jer ako čovjek razumije, ako je vjernik, onda razumije da čovjek može biti i neko ko kaže da je nevjernik. Dakle, mada tu ima neke razlike. Molim? Čovjek je čovjek. Naravno, u prvom redu ljudsko dostojanstvo je za mene neuništivo i nenadmašivo. Sve ostalo može biti i ne mora u principu nekakve kvalitete dodatne još. Ali za ateiste čovjek koji niječe da postoji, dakle niječe izračito da Bog postoji. Agnostik kaže ja Boga ne spoznajem, moj razum ne mogu ga dokazati. Tako da, ali dobro, ima dakle svetopisanski jedan tekst koji lijepo kaže po naravi su pomalo neinteligentni oni ljudi koji iz stvorenog svijeta ne shvaćaju da postoji stvoritelj. Dakle, ogroman svijet, pun zakonitosti, pun neka uređen kozmos, lijep, kozmetika, dakle uređivan, znači nešto lijepo složeno, uređeno, smisleno, ne može samo od sebe nastati bez ikakvog nekakvog temelja. Tako da čovjek koji razmišlja, shvatit će da ne može nešto iz ničega naštati bez veze i onda u tom nastajanju bez veze da se to nekako poklopi, da to bude sve skladno i lijepo i puno zakonitosti i smisla. To ja kažem slikovito kad je propovjedan, kažem to je slično kao čovjek koji vidi televizor da sam kaže sam je od sebe nastavio ili auto, ne znam, išla karoserija, udario kotač i pala hauba na njega i evo ti, on je to samo od sebe nastao. To kao da kažeš, isto kao kad bi neko rekao da je svijet sam od sebe nastao. Toliko smisla, toliko logike, toliko mudrosti, ne bi rekao da je samo od sebe. I sad slijede za kraj dva malo riskantna pitanja. Pa probat ćemo, pa ko preživi. Prvo pitanje. Kršćanstvo ima jednoga Boga, a postoji puno vjera koje imaju puno bogova. I vjere se međusobno na određeni način natječu koja će prevladati svijetom. Nije li tako? Pa to je recimo djelomična istina. Dakle, kršćanstvo ima jednog Boga, naravno, dakle, ali on je u principu zajednica osoba. Dobro, islam ima isto tako jednog Boga. Islam ima jednog, židovi su baš strogo monoteističke. Tako je. Kršćani imaju jednog Boga, naravno, ali taj Bog nije nekakav usamljeni čudak na nebu, nego je zajednica osoba. Dakle, po tome smo i mi ljudi slika Božja. Dakle, svako od nas ima obitelj. Ako nemaš svoju djecu, imaš oca i majku. Tako i on u sebi trojstven. Dakle, postoje tri osobe i on je jedan, ali u stvari je jedno. Tako je. Ali imamo sada budiste, hinduiste. Tako je. Imamo hinduizam 20 milijuna bogova, budisti. Dakle, svako ima nekako svoj osjećaj dakle, da netko postoji, da nešto ima, da nije ovo bez veze samo od sebe. Da nismo mi nekakav slučajni ne znam, događaj. Tako da nešto, ljudi osjećaju da nešto ima. E sad, u kojoj mjeri ima i ko ima pravo, ja kažem, ovo možda tako ispada nekada kad čovjek gleda povijest, da je kršćanstvo ili se vjere trude da osvoje tako svijet. Dakle, osvaja se, dakle, po mom načinu razmišljanja, dakle, naš gospodin Isus je jedini na pravi način osvajao
vjernike. Dakle, on ih osvaja dakle, tako da ih oduševi, da ih motivira, da ih potakne, da ih oplemeni. A ovo drugo je sve što nije tako, tamo da je i kršćansko i katoličko, smatram krivim. Znači, ko se mača lača? Laku karača, ode, isto. I vraćam se na početak, na svetišta. Koliko je važno otići na hodočašće? Pa to je jedan od načina kako čovjek duhovnost može izgrađivati. Jer hodočašće, zašto je ono važno? Zato što zahtjeva, imate vrijeme pripreme, imate vrijeme putovanja, imate vrijeme u kojem tamo dolazite gdje je nešto novo. Dakle, priprema je mnogo duže traje nego li odlazak recimo u jednoj najbližoj kapelici u kojoj može čovjek imati misu i imati najvrijednije, jer to je najvrijednije za nas. Ne nekakva mjesta ukazanja, nego Euharistija u kojoj se nalazi Bog. To je najvažnije svega. To može biti i mala kapelica usred nekakvog blata, ali i hodočašća su legitimna, zato što čovjek, kažem, kad se navikneš na ovu kapelicu ili crkvu koju imaš ovdje, ne možeš doživjeti nešto. To je odlazak u trgovinu. Znači, nešto mora, dakle, očito ti vjera nije dovoljno zrela da možeš sam sebe motivirati i doživjeti nešto u najbližoj crkvi. Pa ti možda je potrebno otići dalje, pa čovjek, kažem, kroz to pripremanje, kroz taj ulaganje truda, napora, čak i vrijednosti nekakvih, ti doživljavaš pripremu. Kad ti čovjek dobro pripremi, onda nešto i doživi u svetištima. Ne zato što je svetište moćnije od kapelice, nego zato što je čovjek se pripremao na nešto, pa je doživio nešto. E, kad smo se prvi puta sreli, onda sam ispričao slučaj jedne svoje pacijentice koja se javila na bioenergiju i onda je rekla da će ići prvo u Međugorje, a onda sam je rekao, a zašto ne ide u Mariju Bistricu? Njoj upravo to hodočašće nešto iznad svega. Je li ona to prejako doživljava ili da je jedno, recimo, Međugorje jače od Marije Bistrice ili... Ne, nego njoj je dakle takva vjera koja još nije dovoljno, recimo, sazrila, pa je važnije Međugorje nego li Bistrica. Zato kažem, neko će više, zato što je... Kaže Isus, kako vjeruješ, tako će ti biti. Dakle, tu negdje osjeća veći poticaj. To je legitimno. Neko će možda reći, ne, ja bih eto, možda rađe tamo jer ovdje svi idu i možda ću i tamo doživjeti nešto drugačije. Ali kažem, ako Bog neke stvari započinje, negdje će dati nekav jači poticaj da se nešto tamo događa jer nešto želi time poručiti svijetu. Tako da ne ulazimo u neke velike detalje, ali uglavnom, znači svaki čovjek ako je tako nešto želi, to je legitimno. Znači nije to nekakav promašaj teški, nego jednostavno to je u redu. Tako se vjera znači, stvari sebi zadovolji u krajnjem slučaju svoje potrebe. I to ovo je bilo jako lijep razgovor. Je i meni je bilo sasvim u redu. Baš mi je drago. Eto, drage gledateljice i gledatelji, ovo je bio fra Robert Čibarić. Vjerujem da ćemo jednog dana otići do njega u kloštar Ivanić, pa ćemo s njime i prošetati kroz to lijepo mjesto da nas upozna malo s vjerom. I hvala vam lijepa. Hvala vam. Profesor dr. Josip Begovac već je legendarna osoba koja se desetljećima prije svega bori protiv AIDS-a. Najzaslužniji je za uspješnost liječenja kod nas, ali i da koristimo najsuvremenije lijekove. A kada vidite koliko je jednostavan čovjek, shvatit ćete zašto je moj gost. Ne biste vjerovali, AIDS ili kako volimo kazati SIDA i danas spada u epidemije. Ne priča se puno o njoj,
ali postoji čovjek kojemu možemo zahvaliti da Hrvatska između ostaloga koristi najbolje lijekove, koje možemo zahvaliti da je SIDA na neki način pojam približio građanima, a to je profesor dr. Josip Begovac. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan i hvala na ovako lijepom uvodu. Da. Jesam malo pretjerujete. Ne znam, ne vjerujem da sam pogriješio. Je, bavim se dakle, već jako dugo, ali to je valjda zato što imam sad malo i više godina. Pa onda čovjek se mora s nečim dugo baviti. Samo je zato, jel da? Inače, da, nije bilo, ne bismo to rekli, jel da? I to je velika ljubav prema poslu. To je zanimljivo. Kad mi je dr. Opac bio gost u preprošloj emisiji, onda je rekao da na popisu bolesti epidemija je i SIDA, odnosno AIDS. To je točno. Pa točno, ali to ovisi o definicijama. Ne, pandemiju definiramo ako imamo više slučajeva na različitim kontinentima. I nažalost još uvijek danas imamo ljude koji se zaražavaju HIV-om. Evo na nivou EU-a, mi smo sad bio EU, imamo svake godine recimo oko 25.000 novih zaraza HIV-om, novodijagnosticiranih. Kako stojimo mi u Hrvatskoj? Mi nismo baš tako nešto jako pogođeni, koliko mi je poznato, ali nije ni sve registrirano. Mislim, točno je. U Hrvatskoj smo mi izbjegli veću epidemiju zaraze HIV-om i danas, zahvaljujući, pa ja ipak mislim prvenstveno lijekovima koji nam stoje na raspolaganju, možemo već pomalo govoriti o okončanju zaraze HIV-om. Dakle, s jedne strane ona se nije ni značajnije razvila. Dva su razloga tom padu i tom stremljenju Svjetske zdravstvene i Europskog centra za kontrolu bolesti za onim što kažemo o okončanju zaraze HIV-om, a to je liječenje zaraze HIV-om. Mi danas znamo da osoba koja redovito uzima lijekove ne samo da će doživjeti normalnu starost, već neće prenositi virus na drugu osobu. Znači, virus se ne može izliječiti, ali se može suzbiti njegovo djelovanje. Tako je. Suzbija se njegovo umnožavanje. Umnožavanje. Da. To je ipak virus koji ostaje pritajen u tijelu praktično cijeli život. Ono što mi možemo sa današnjim lijekovima je onemogućiti virusu da bude aktivan. Mm-hmm. Kako se on ugrađuje u genom stanice, mi trenutno nemamo nekakve škarice koje bi pronašle stanicu pa onda izrezale taj komad informacija genskih na temelju kojih se stvara nova virusna čestica. Da, u stvari u načelu gotovo da i nema lijekova protiv virusa. Protiv mnogih nema, međutim... Zato što on voli mutira, stalno se mijenja. Problem su virusi koji ostaju pritajeni u tijelu. Mm-hmm. Naprimjer, vi ne možete izliječiti ni obični herpes simplex virus. On će vam ostati pritajen i može se kasnije u životu aktivirati. Teško možemo govoriti recimo o izlječenju varizoster virusa, općenito tih virusa recimo koje nazivamo skupinom herpes virusa. Međutim, postoje i virusi koji ne ulaze u jezgru stanice i te infekcije zapravo možemo izliječiti. Ne znam, mi danas smatramo da recimo virus hepatitisa C, dakle ljude zaražene sa hepatitisom C možemo izliječiti. No, da se vratim možda na ovo pitanje o okončanje, a vi ste postavili pitanje, uvijek se postavlja pitanje od, ne znam, 1000 ljudi ili koji živi s HIV-om, kojima smo dijagnosticirali, koliko ih ima kojima nismo postavili dijagnozu. I neki naši modeli sad pokazuju da se i taj postotak onih koji ne znaju da su zaraženi smanjuje tijekom vremena, tako da je naša procjena te populacije između 15 i 20%. Dakle, nije ono 10 puta više nego što smo registrirali, već će to biti svega, recimo, realno gledajući po meni, između 15 i 20%. Koliko je zaraženih u Hrvatskoj službeno?
Pa mi smo od početka epidemije registrirali više od 1800 osoba zaraženih HIV-om, od kojih je recimo blizu 300-tinjak preminulo. Onda s tim procjenama, dakle možemo procijeniti da trenutno u Hrvatskoj živi recimo 1700-1800 ljudi zaraženih HIV-om, od kojih vjerojatno od kojih 1300 uzima lijekove. Ne? Mm-hmm. Dakle, kad bi mi otkrili svaku osobu koja je zaražena, kad bi je liječili, kad bi ona imala tu nemjerljivu, da. Mi bi zapravo riješili i okončali. Ali mi već imamo takvu jednu praksu da praktično čim se postavi dijagnoza ili čim osoba dođe na prvi pregled zbog zaraze, odmah dobije terapiju. Mm-hmm. To smo vidjeli da na taj način se ona dulje zadržava u skrbi, da brže postiže tu nemjerljivu količinu virusa i da onda nije zarazna. Lijekovi su isto jako važni u prevenciji, to je jedna druga novina koju smo vidjeli. Dakle, mi uvijek imamo osobe koje se rizično ponašaju. Kod nas je zaraza HIV-om pretežno koncentrirana među muškarcima koji imaju spolne odnose s muškarcima. Ne? I ako imate osobe koje se rizično ponašaju, koje imaju druge spolne bolesti, ako date takozvanu predekspozicijsku profilaksu određeno vrijeme njihovog života dok traje takvo ponašanje, vi i na taj način doprinosite njegovom zdravlju. Tako je. I ne samo njegovo, nego i zdravlju zajednice i onome što sam rekao, okončanju HIV epidemije, smanjenju broja novozaraženih. Imat ćemo sreću i zbog koronavirusa. Manje turista, vjerojatno i manje seksa i vjerojatno će biti i manje AIDS-a. Nisam previše siguran. A je li? To, da. Jer mi danas, mi jesmo u početku naše HIV epidemije viđali da je nova zaraza dolazila izvana, ne? Da su ljudi imali seksualne kontakte sa strancima, sa stranim državljanima i tako. Mm-hmm. Međutim, mi sada imamo lokalno širenje. A je li lakše zaraziti se HIV-om između muškarca i muškarca, a teže između žene i muškarca? Da, ili je to isto? Ako gledamo te biološke osobine virusa, da, on se lakše prenosi s jednog muškarca na drugi zbog tipa spolnog odnosa, analnog odnosa, gdje češće dolazi do oštećenja sluznice i tako dalje. A recite mi, na kraju, odakle je došao virus? Zaista od majmuna? Da, točno. Mislim, rađeno je niz analiza takozvanih vremenskih unapred. Oni to zovu kao neki sat virusni u prošlosti. Ne? Tako da vjerujemo da je on ipak prešao sa majmuna na čovjeka. Ali sigurno bilo to uvjetovano i mnogim društvenim zbivanjima. Smatra se da je zapravo prvi grad u svijetu koji je vjerojatno imao HIV epidemiju Kinshasa u Zairu. Tad su bili veliki radovi tamo na različitim, recimo, prugama. Mm-hmm. Željeznica se gradila. Tamo su bili uglavnom muškarci, konglomerat, jako puno muškaraca. A se trebalo isprazniti. Relativno malo žena. A osim toga i taj jedan prisni kontakt sa životinjama koji se tamo događao, tako da su se neki uvjeti počeli stvarati za novu epidemiju. Imali ste onda je i početak ovih interkontinentalnih komunikacija ljudi, ne? Što je danas zapravo, vidi se i na primjeru COVID-19. Kako se brzo proširio svijetom. Da. Ali u ono vrijeme je i to već počelo, ne? Tako da je čovjek otišao u Afriku, mogao se iz Afrike vratiti u Sjedinjene Američke Države ili u neki europski grad, imali smo i tada pomorce i tako to. Ne? Tako da su se stvarali i određeni društveni uvjeti. I za kraj, kada gledamo taj raspon tih bolesti, je li COVID spada u nekakve putne bolesti?
Pa da, ako gledate bolesti putnika u širem smislu, riječ je u svakom slučaju COVID-19, to također isto. A HIV? I HIV također. Zapravo mnoge zarazne bolesti su vezane uz putovanja, ne? Ali to je sad jedna posebna priča. Tema. Najljepša hvala što ste odvojili vrijeme i bili gost u emisiji. Nadam se da ćemo se imati prilike još vidjeti i pričati o mnogo čemu. Hvala vama na poziv. Prihvatiti se izvođenja monodrame velika je opasnost da ne uspijete. Osobito zato što monodrame i nisu toliko omiljene. Ali kada se toga prihvati glumica Tea Šimić, sve je drugačije. Meni je s nekoliko izvedenih rečenica u emisiji izmamila suze koje sam jedva sakrio. Tea Šimić, glumica. Već ste vidjeli u mojoj emisiji, bila je vrlo zanimljiva, bila je s kolegicom, a sada je sama. I dalje su ostale dobre prijateljice. I dalje zajedno rade, ali Teja je pokrenula jedan projekt, pa mi zanima o čemu se to točno radi, a mislim da će biti i zanimljiv vama. Teja Šimić, dobrodošli. Hvala lijepa. Lijepo vas je vidjeti u emisiji. I nisam vas pitao prošli put, kako je to biti glumica? Jel glumite i u životu ili samo na daskama? Pa mi glumci inače ne volimo to pitanje. A zato ali, i pitam. Da, ali posebno mi glumci stare škole volimo iskoristiti taj moment da se zapravo pohvalimo da je naša gluma čista duboka istina. A daleko je od glume zapravo. A je li? Da. Ma naime, meni se čini kad gledam pojedine glumce da oni ono glumataju. Točno. Pojedini glumci, da. A čujte, tu je sad stvar i stila, i žanra, i osobnog ukusa, i režije, pa mogu čak reći i pojedinog kazališta i njihovog ukusa i programa. Mm-hmm. Tako da, ali svi mi nekako imamo tu svoju energiju i taj svoj način izražavanja, pa uvijek to ponesemo sa sobom na scenu. I svoju publiku, svatko ima publiku. I svoju publiku, definitivno. Da, definitivno. Da. Vi ćete ići na neku posebnu publiku, rekao bih. Baš ne vole svi monodrame, a vi ste se odlučili na monodramu. Pa, vjerujte mi da ni sama ne znam nekoga ko sad kaže ja baš volim monodrame. Da, jer meni monodrama uvijek zvuči jako dosadno. Monodrama. Joj, sad on ide meni, neću reći onu riječ koja mi prva pala na pamet, ali ono ide on meni sad nešto tu pričati i tak. Kada je stand-up komičar, onda mi to normalno da je on sam sa sobom. Kako će biti vaša monodrama? Pa čujte, monodrama ima tehnički naziv zbog toga zapravo što sam ja sama na sceni. I što je hrabro. Hvala. I što to jeste dramski tekst, ali ja sam ju radila na način da ubacujem elemente i fizičkog teatra i imam suradnicu koja radi glazbu posebno za taj komad. I imam elemente lutkarstva, tako da sam se potrudila da bude i vizualno i audio zanimljivo. O čemu će biti monodrama? Ispričajte nam malo i o spisateljici na kojoj ste se, za čije djelo ste se odlučili. Uh-huh. Naziv monodrame je Bukača.
po istoimenoj knjizi Martine Mlinarević, koja je novinarka, spisateljica, pa kažu i aktivistica, iako se ja u te baš i ne razumijem. Političke. Da, i ne ulazim toliko u to, ali njezin način pisanja me zaista fascinirao, mm-hmm. jer prvo, ja to nikad ne bih mogla s takvom strašću i otvorenošću nešto napisat. Čak ni kad uzmem vlastiti dnevnik pa si nešto zapišem. Ni tad se ne usudim toliko stvari osvijestiti o sebi i drugima, i emocijama, i odnosima, i obitelji, i ljubavi. Ona je to sve ukomponirala u tu knjigu, kao i u prethodnu knjigu koja se zove Huzur. Na sličan način su jako pisane, ali eto, meni je Bukača prva došla u ruku i nisam nikako je mogla zaboraviti. Što vas je najviše dojmilo u toj knjizi? Što vas je potaklo da upravo krenete koristiti knjigu kao monodramu? Potakla me jedna od glavnih tema koja je zapravo njezina borba sa rakom dojke i istovremena borba sa mentalitetom i cyberbullyingom, odnosno online nasiljem koji je doživjela i koji je bio stvarno okrutan i brutalan i, ja bih rekla, neopravdan. Tako da prepoznala sam se u nekim dijelovima zato što smo zapravo Martina i ja iz istog podneblja Zapadne Hercegovine, koju ona ponekad zbog loših osobina, ne vezano za geografiju, nego za jednostavno takav mentalitet. Način razmišljanja, konzervativan način razmišljanja. Ona takav način razmišljanja naziva žlibinom. Tako da jako mi je zanimljivo to kako je duboko ušla u to i kako je svaki put kad bi njezina borba eskalirala, ona se izborila i na kraju s tim i našalila. Tu me kupila definitivno. Bravo. Možete li izreći nekoliko rečenica ovako sjedeći iz te knjige? Izreći nekoliko rečenica? Evo, sad ću vam reći jedan dio koji me, pa s obzirom da možda ne volite baš te tužne dijelove, ali onaj koji je zapravo mene najviše dira je kad opisuje 20 dana zračenja u Mostaru koje je dobivala i cijelu tu grupu ljudi s kojima je bila. Ovako ide tekst. 20 dana si siguran da ćeš viđati iste ljude u hodniku skoro svaki dan. Prešutno postanete neraskidivo vezani, radioaktivno pleme. Najmlađa si među njima. Čuješ svaki dan kad im prilaziš i kad odlaziš kako šapuću da baš nije fair. A nije fair ni za Čiku Halila što dolazi svaki dan, a ima 70 i koju i osobno se dovozi iz stoca pod linearni akcelerator što se potom vrti oko njegova života. I ni za jedno drugo lice u hodniku. Skoro ste me rasplakali. I sebe sama rasplačem. Čestito. Ne, ovo je stvarno krasno. Doći ću na primjeru. Molim vas. Stvarno predivno. Evo, draga gledateljice, gledatelji, zapamtite Tea Šimić. Premijeru možemo očekivati uskoro. Uh-huh. Tako je. Odlično. Biće naravno najavljivano. Biće najavljivano, pogotovo na društvenim mrežama i web stranici moje umjetničke organizacije. A to je? A to je Kazališna družina EMA. Preostaje samo da vam najviše zahvalim na ovom gostovanju. Hvala vam na pozivu. Ostajete raditi s kolegicom. S kolegicom Martinom Mandek, s kojom sam osnovala umjetničku organizaciju i koja je zapravo ne samo moja desna ruka, nego i noga. Tako da zajedno zaista idemo kroz sve i pomaže mi u svemu tome. I imamo radionice, krećemo raditi i sa starijima i sa djecom. Tako no, nemojte, pa to, evo vidite, ja htio nasilno završiti naš razgovor, vi imate puno toga još. Da, imam. Znači, može se k vama doći naučiti biti glumac. Možete nam se javiti kogod da jeste, gdje god da jeste. A znači, mogu doći i onako naučiti glumiti da se ono frajer, ono da komadi pade, sve. Naći ćemo vam nekog materijala i za to. Ma dogovoreno. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Dragi gledateljice, gledatelji, ovo je bila Tea Šimić, glumica. Ovo malo što smo vidjeli bilo je čarobno. Zapamtite, Kazališna družina EMA. Može? S.
se io muoio da partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 se io muoio da partigiano, morto per la libertà. Se io muoio da partigiano, morto per la libertà. Jednostavno, Elma i Admir. Predstavit ću ih kao ulične svirače koje sam susreo jedne subote na Zagrebačkom trgu Bana Jelačića. Slušao sam ih i uživao u raznolikim pjesmama dok su prisutni prolaznici zastajali i zaplesali. No oni su ipak dio grupe Film Music Orchestra s nizom zapaženih nastupa. Noćas ću te radi tebi šafta nježne riječi, noćas ću tebi reći koliko te ljubim ja. Tu divnu noć za ljubav Bog je nama dao, jer on je dobro znao, u tom je sreća sva. Na svijetu ima mnogo žena, ljepota gleda do svud, a srce traži samo jednu, za jednom čežnja puni grud. Zaljubit ćeš se iznenada i krca u tvom srcu vri, i cijeli svijet je divan tada, ostvareni su sretni sni. Pa pjevaj ti, ja ljubim, jer strune srca glasno poje. Ja ljubim, jer sreća krasi život naš. Ja ljubim, jer tako hoće srce moje. Hvala ti srce, što ti za osjećaj taj znaš. Hvala ti srce, što ti za osjećaj taj znaš. Elma i Admir. Sreo sam ih jednog dana, mislim da je to bila nedjelja oko podneva na trgu Bana Jelačića u Zagrebu. Naime, dosta je uličnih svirača i to mi se jako dopada. To čini život. Živost u određenom gradu i Zagreb je sve čuveniji po tome. Krasno su gospodin svirao, a dama pjevala. Dobro mi došli u emisiju. Bolje vas našli. Hvala lijepo. I hvala na ovakvu lijepom uvodu. Pa znate što ću vam reći? Stvarno ste me oduševili. Taj tren je bilo dosta njih koji su pjevali i svirali. Vas sam prve stavio na Face. I bilo je jako puno lajkova za vaš nastup. Krasne su pjesme bile. I ono što sam se iznenadio, malo ćemo krenuti poslije na onaj vaš profesionalni dio, kažu da se kao ulični pjevač može i dobro zaraditi. Pa znate što, mi smo se isto iznenadili. A i vi ste se iznenadili? Da. Niste dugo ulični? Ne, mi smo obzirom na ovu situaciju sa COVID-om odlučili, obzirom da nam je posao smanjen, da, spriječen, nema ga. Da ga nema, da. Mi smo odlučili našim sugrađanima pokloniti ono što mi najbolje možemo i znamo. I uljepšati nam život. Tako je. I naišli smo na predivne reakcije, tako da ja mogu reći da su mi ovo najdraži koncerti u životu, iako smo prije nastupali u mnogim koncertnim dvoranama, diljem regije i šire. I iznenadili smo se da nas svi ti ljudi nagrađuju novcem koji je čista ljubav, jer niko ne prisiljava te ljude da plate
ulaznicu, bilo što slično. Oni jednostavno žele nagraditi ono što su čuli, a nama je to predivan kompliment. Ali primijetio sam da i plešu dok vi pjevate. Pa, odnosno vi svirate, vi ste ti koji im dajete ritam. Sve je to ovoga nekako jedan miks koji smo nakon posljednjeg zatvaranja kompletne scene i svega, nakon nekih desetak dana, doživjeli prvi put kad smo odlučili da ćemo izaći na cestu. Miks prvo pokušaj da u svemu tome ostanemo mi normalni, da ono što volimo i u čemu mi uživamo i naša dotadašnja publika ponudimo ljudima da probamo zajednički to iskomunicirati. Zapravo, evo, baš onako kako Elma rekla, bilo je nevjerojatnih stvari koje se zapravo ne mogu usporediti ni sa nekada zaista. Sad to već poprilično daleko ovoga nam se čini. Koncertna prije dvije godine ili nekih ispunjenih, vrlo značajnih dvorana u kojima smo nastupali. Ovo je zaista nevjerojatna razmjena energije bio osjećaj... i onda nas ne čudi zapravo da prošli. Ali kakav je osjećaj bilo iz koncertne dvorane završiti na ulici? Pa ja sam evo iskreno... Jesu bili malo radili kompleksije, vas je možda bilo na trenutak malo neugodno? Bilo nam je neugodno prvih 5 minuta kad smo došli, zato što jer je to nova situacija i ne znam, nismo znali uopće što nas očekuje i kako će ljudi reagirati. A onda kad smo shvatili koliko je to lijepo i onda zaista stojim iza ovog što sam malo prije rekla, mi mislimo da i kad se stvari normaliziraju da ćemo nastaviti jednim dijelom i s ovim, jer ta jedna posebna razmjena energije se zaista ne događa na normalnoj sceni, jer nema nikakvog posrednika, nema medija, nema PR-a, nema ničega, nego samo duša duši. Ipak ima jedan medij. Ipak, vi imate u stvari glazbenu grupu. Pa Film Music Orchestra, nama je ovo zapravo u ovom COVID periodu to nekako i nama samima ispod radara prolazi, je ušao u svoju 5. godinu i krenuli smo 2016. Sa idejom da sve najljepše melodije filmskog platna u nekom svom čitanju tih aranžmana donesemo u nekom novom ruhu pred publiku. I kako je Elma rekla, to nam je pošlo za rukom jer smo, zahvaljujući svemu tome, zaista imali priliku svirati neke nevjerojatne koncepte na nevjerojatnim mjestima i pokazalo se da je ovih 5 godina pa zaključno, možda će malo čudno zvučati, zaključno ono sa cestom dobivamo onaj neki šlag na torti, jako poseban. Na koliko jezika pjevate? Pa ja mislim da smo sad došli do negdje 11-12. Taj broj jezika stalno raste i... Je li to već i hebrejski? Nije. Iako je bila jedna... Ima krasnih pjesama. Da. I ima prekrasnih pjesama, ali evo, puno je toga, treba to sve naučiti. A što je, u Indiji je naravno stotine jezika, ali što je s glazbom iz Bollywooda? Jeste li o tome razmišljali? Dobro izgledate, možete zaplesati, s kosom možete svašta raditi, jedno što niste crnka. Da, evo, to je ideja za Bollywood, nam još nije pao na pamet. Bollywood ne, ali ovoga, jedan alžirski umjetnik, odnosno Francuz alžirskog podrijetla, Rashid Taha, ima jednu ovako strašnu stvar koja nam je zapela. Nije to Ja Mustafa? Ne. Ovoga, koja je strašna stvar koja nam je zapela za uho i jednom prilikom, ja mislim da će Elma ovoga i na arapskom Skrpio. Ovoga... Pa inače doniti. Kažu da su najljepši spjevovi u stvari na arapskom jeziku. Pjevali ste Bella Ciao, pjesma koja je prepjevana na gotovo sve jezike svijeta. Kada kod nas pjevate, kako to dožive? Prekrasno.
Isto? Da, da, vrlo skužimo kad počnemo izvoditi tu pjesmu da pozitivno reagiraju ljudi, da odmah počnu cupkati i pjevati sa nama. A imate neku našu partizansku pjesmu u programu? E pa sad to je bilo već malo ono izazivanje vraga, ja mislim, u današnjim vremena. Ja moram kazati da mi za ovo, ja mislim da smo neki dan konstatirali da smo preživjeli zimu na cesti. I moram zaista kazati da nismo imali nikakvih neugodnosti. Zaista, neugodnosti, pogotovo ne tog tipa. Živimo u jako škakljivom vremenu. Morate pripasti. Kad govorimo o škakljivom vremenu, evo ga, potmoskovske večeri. Nekad popularno, a danas primijetio sam da su ljudi pjevali s vama. Da. Jesu. Jako isto lijepo reagiraju na tu pjesmu. A što je s narodnim pjesmama, budući da su neke narodne pjesme, recimo Sejdefa, je čak u onom Sulejmanu Veličanstvenu u seriji pjevana na recimo crnogorskom jeziku. Recite, je li imate i narodne pjesme u svom programu? Apsolutno. Ja inače već godinama i njegujem Sevdah džez, pa između ostalog imamo i te neke glazbene brojeve koje su iz svijeta Sevdaha. Najljepše vam hvala što ste došli. Nadam se da će biti mogućnosti i dobra ideja ovako malo vas snimiti pa i u idućim emisijama malo puštati. Zašto ne? Vaše glazbeno umijeće. Tu smo. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa i vama. Elma i Admir. Kako se zove orkestar? Film Music Orkestar. Čuli ste. Dragi gledateljice i gledatelji, najljepša vam hvala što ste proveli vrijeme s mojim gostima u emisiji Željko Marušić i gosti. Iskreno se nadam da ćete nas potražiti sljedeći put u isto vrijeme na svojoj televiziji. Hvala vam lijepa.